Rodio se 25. svibnja 1887. u mjestu Pietralcina kao drugorođeni od petero djece. Otac mu je bio Grazio Forgione, a majka Maria Josipa di Nuncio. Krstili su ga sljedeći dan i dali mu ime Francesco, Franjo. Otac i majka nastojali su usaditi u svoju djecu živ osjećaj za Boga i vjeru. Svake večeri obitelj molila krunicu. Kada ima oko 5 godina, ako se dogodilo da čuje psovku, sakrivao bi se iza vrata i počeo plakati. Opominjao bi one koji rade nedjeljom. Bio je ne samo osjetljiv za Božje stvari, nego je počeo doživljavati ljepotu Božje blizine. Njegova sestra Gracia pripovijeda da je Francesco jedne večeri, čuvši zvuk zvona, odmah pošao baki i rekao: "Želim ići u crkvu." Kad su mu drugi rekli da još nije večerao, dječak Francesco je rekao: "A tko će još misliti na večeru, želim ići s bakom u crkvu." Francesco je redovito pohađao crkvu i nije propuštao ni jedno posebno bogoslužje. Polazio je na vjeronauk svake nedjelje poslije podne, učio pobožne pjesme i pažljivo slušao župnikovu pouku. U 10. godini prima prvu svetu pričest, a u 12. sakrament svete potvrde. Naučio je posluživati svetu misu sa odgovorima na latinskom jeziku i klečao je sa sklopljenim rukama pred oltarom kao anđeo. Slušajući u crkvi propovjed o svetom Mihajlu, Francesco je osjetio Božji poziv, ali nikome nije ništa rekao. Bilo mu je tada oko 10 godina. Ali godine 1898. Francesco će izraziti svoju namjeru. Želim postati redovnik. Te godine je prvi put jedan kapucinski brat, sabirač hrane, došao u Pietralcinu da prosi i sakuplja milostinju u zrnu po cijeloj onoj okolici. Došao je i kod obitelji Forgione. Mama Maria bratu Josipu dade obilnu mjeru žita, par riječi pozdrava i preporuka u molitve i brat se udalji zadovoljan. Francesco je sve to pažljivo promatrao i slušao dobroga kapucina. Dok se gost udaljio, Francesco je rekao svojim roditeljima: "I ja želim postati redovnik sa bradom." Prošlo je par godina. Konačno Francesco zamoli kapucinskog oca provincijala da ga primi. Utvrđen je dan ulaska u samostan, 6. siječanj 1903. U noći prije odlaska Francesco doživljava u zanosu viđanje Isusa Krista i Majke Božje. Isus mu je stavio ruku na glavu i udijelio mu snagu da se mirno rastane od obitelji. Izrazili su mu posebnu naklonost i povjerili veliku dužnost, koja je ostala poznata samo njemu i Bogu. Tako u samostanu Morcone 22. siječnja 1903. obuče redovničko odijelo i dobije novo ime, Fra Pio. Bilo mu je 16 godina.
Iza novicijata Fra Pio počinje studij za svećeništvo u više samostana, jer su studenti išli tamo gdje su bili patri profesori. Uz velika iskušenja, gospodin mu je dao velike milosti. Sam je priznao svom duhovnom vođi, Isus je počeo obasipati svoje siromašno stvorenje nebeskim viđanjima, nedugo iza godine novicijata. Molio je mnogo i izvan vremena zajedničke molitve. Kada nije bio u sobi, moglo bi ga se naći samo na koru. Jedna od ranih odluka je bila da svaki dan mora izmoliti 15 krunica, bio bolestan ili zdrav. Volio je spavati na zemlji sa kamenom mjesto jastuka. Za svećenika je zarađen 10. kolovoza 1910. Četiri dana kasnije, dan uoči svetkovine Marijina uznesenja, služio je svoju prvu svetu misu u crkvi Pietrelcine. U propovjedi je njegov profesor otac Augustino rekao mladomisniku: "Ti nemaš puno zdravlja, zato nećeš moći propovjedati, ali želim ti da budeš revan i svet ispovjednik." Toga dana je otac Pio zapisao ovu molitvu: "O Isuse, čežnjo moja i živote moj, dok te danas uzdižem u otajstvu ljubavi, molim te da mogu biti za tebe savršena žrtva i svet svećenik." Od sredine 1910. na dlanovima i nogama doživljava oštre boli od nevidljivih rana Isusovih. O svom doživljaju 23. kolovoza 1912. napisao je svom duhovnom vođi: "Bio sam u crkvi, zahvaljivao i za mise, kad najednom osjetih da mi srce ranjava vatrena strijela, tako živo i žarko da sam pomislio umrijeti od nje." Ali dok je bio u samostanu u Fođi, doživljavao je u svojoj sobi užasne napade zloduha. U muci otac Pio je bio mokar od glave do pete. Uslijedile bi zanosi i viđenja svetog Franje, svete Terezije Avilske ili svojeg anđela čuvara. Otac Pio je radi oporavka boravio od 28. srpnja 1916. u San Giovanni Rotondo. Tamo je konačno i premješten. Tamo je isprva bio duhovni vođa dječaka Seravskog sjemeništa. Još žešće, mistično probadanje srca doživio je navečer 6. kolovoza 1918. Na crkvenom koru je primio dar svih 5 Isusovih rana poslije svete mise 20. rujna 1918. Te rane je nosio punih 50 godina. Središte duhovnog života blaženog oca Pija bio je euharistijski Isus u svetohraništu. Utjelovljena riječ bila je vremenski prostorno blizu ocu Piju, pa se sat za satom, danju i noću zadržavao u razgovoru s božanskim stanovnikom svetohraništa. Kad bi ga upitali gdje bi ga mogli naći kad nije u samostanskoj čeliji ili ispovjedaonici, odgovorio je: "Dođite i potražite me na koru s Isusom u presvetom sakramentu."
besane noći koje je provodio u molitvi bile su priprema za misu i sjedinjenje s Kristom u svetoj pričesti. Manfredonijski biskup Monsignor Cesarano je zamolio da mu dopuste obaviti osmodnevne duhovne vježbe u samostanu oca Pija. On je 8 noći redom, ustajući se u različite sate da pohodi presveti oltarski sakrament, našao oca Pija kako sabrano moli, a dnevne sate isto provodio u molitvi ispovjedaonici. Bile su to himne zahvalnosti jer je za oca Pija sveta pričest predstavljala život, sjedinjenje srdaca, izvor radosti i sreće. U jednom pismu ocu Augustinu i svetoga Marka u Lamisu pisao je otac Pio 20. ožujka 1912. Opisao je euharistijsko čudo kad mu se kod pričesti hostija pretvorila u meso, kao kod nekih svetaca u prošlosti i velikih mistika naših dana. Samo Bog znade koliko sam miline osjetio jučer na blagdan svetog Josipa, naročito poslije mise, i to u tolikoj mjeri da to još uvijek osjećam. Moja su usta osjetila svu slatkoću prečistog mesa Sina Božjega. Kako me samo Isus usrećuje, kako je blag njegov duh. A ja ostajem zbunjen i ne mogu ništa više, samo plakati i ponavljati: Isuse, hrano moja. Pismo, svezak 1, broj 299. Blaženi otac Pio je rekao: Getsemani, Kalvarija i oltar, tri mjesta od kojih posljednje oltar jest zbroj prvog i drugog. To su tri mjesta, ali je samo jedno tu. Pronalazite. Želio je da vjernici sudjeluju na svetoj misi u šutnji na koljenima. Sveta misa oca Pija predstavljala je njegov život, Kalvariju, razapinjanje i njegovo nebo. Trajala je oko 3 sata. Kad bi se katkada otac Pio približavao oltaru, bio je potresen. Upitan da li se trese što mora trpjeti, odgovorio je: ne, nije zato što moram trpjeti, nego zbog onoga što moram prikazati. Zar ne shvaćate veliki misteri mise? Kad je bio spomena žive, njegovo je sjećanje bilo duboko, poprilično dugo, osim kad su se čuli neki bolni uzdasi. Bolno i lagano uzdizao se na svojoj mističnoj kalvariji i u iscrpljenosti stizao na svoje razapinjanje. Čas u kojem se odvijala pretvorba bio je trenutak njegove vrhunske patnje, razapinjanje s Isusom. Izgovarao je riječi posvećenja, a tada se moglo primijetiti na njegovu blijedom iscrpljenom licu znakove neopisive unutarnje patnje, strašno mučeništvo razapetog na križu. Izgledao je kao raspeti Isus. Otac Pio je jednom rekao: ja se ne mogu umarati kad slavim misu, jer ne stojim na nogama, već visim na križu zajedno s Isusom i trpim nepotpuno sve ono što je Isus trpio na križu. Samo toliko koliko je to moguće za ljudsko stvorenje. Sa suzama u očima i ponešto jecajući, polagano je nastavio svetu misu. Kod spomena na mrtve,
bila je duža stanka. Kolikih se duša sjetio prikazati Božjem milosrđu, prinoseći svoju krv i patnje združene s krvlju i mukama Krista za oslobođenje duša iz čistilišta. Na trenutak kod svete pričesti, lice oca Pija postalo je obasjano svjetlošću i sijavalo ju kao Isusovo preobraženo lice na brdu Tabor. Za oca Pija sveta pričest je značila život, združenje srdaca. Isus je bio njegov raj. Upitan otac Pio da li je Majka Božja prisutna na svetoj misi, odgovorio je: da, smjestila se sa strane, ali sam ju mogao vidjeti. Kakva radost, kakav raj! Upitan da li je Bogorodica uvijek nazočna na misi, otac Pio je odgovorio: kako može Majka Isusova ne biti na mističnoj kalvari oltara, kad je bila na kalvari i na podnožju križa i žrtvovala svoga sina kao žrtvu za spasenje duša? Na pitanje je li Majka Božja prisutna na svim misama koje se služe po svijetu, otac Pio je potvrdio: da. Na upit jesu li na misi prisutni anđeli, blaženi Pio je rekao: čitav nebeski dvor je tu nazočan. Jednom zgodom je rekao otac Pio: kad bi ljudi poznavali vrijednost svete mise, svaki dan bi morali doći redarstvenici da na crkvenim vratima održavaju red zbog velikog mnoštva ljudi. Prilozima skupljenim od zahvalnih duša, ocu Piju pokraj svetišta podignuta je suvremena klinika, dom za olakšanje trpljenja koji je blagoslovljen 5. svibnja 1956. Uslišana je molitva oca Pija da nestanu na njegovom tijelu vanjski znakovi Isusovih rana. Čim je otac Pio umro, ujutro u 2 sata 23. rujna 1968. na njegovom se tijelu dogodilo ponovno čudo. Nije ostalo ni najmanjeg znaka 5 Isusovih rana koje je nosio punih 50 godina. U popis blaženika oca Pija uvrstio je 2. svibnja 1999. Papa Ivan Pavao II. Vrlo brzo iza toga je 16. lipnja 2002. svečano proglašen svetim. Njegov spomen se slavi 23. rujna.